Moj susjed je bio čudan čovjek. Bio je povučen i nikad nije previše govorio. Tom me uvijek volio plašiti sa pričama da samo šuti zato jer je serijski ubojica. Nisu mi se baš sviđale te glupe šale i uvijek bi se uvjeravao da je čovjek samo sramežljiv. Nekad sam se naljutio na šale, ali moram priznat da sam se osjećao neugodno u njegovoj blizini. Tom je radio miks od dnevnih i noćnih smjena na poslu. Večeras je jedna od noćnih. Ne sviđa mi se ideja biti sam u kući kroz noć i sve mi se čini nekako drugačije kad nema svjetla. Ali pokušavam otjerati te osjećaje od sebe sa malo televizije prije spavanja. Usred noći me probudila glasna buka. Možda je Tom došao doma. Pogledao sam na sat i vidio da su tek 2 sata usred noći. Uspaničio sam se i u glavi mi je bilo 1000 slika i nisam znao šta da radim. 2 činjenice su mi bile sigurne u glavi. Tom ne dolazi s posla prije 6 i ova buka dolazi iz kuće. Brzo sam pogledao kroz prozor u nadi da ću vidjeti njegov auto ispred garaže, ali nije ga bilo. Ono što jesam vidio mi je zamrznuo krv u žilama. Susjed mi je provaljivao u kuću. Uzeo sam mobitel i odmah sam pozvao policiju. Čekao sam u sobi od straha i molio Boga da policija stigne na vrijeme. Brzo su došli i uhvatili ga. Ja sam još uvijek bio u svojoj sobi i kroz prozor sam gledao kako ga vode do auta. Trgao se i počeo je vikati. Taj čovjek je stvarno bio luđak. Krivo ste shvatili, vikao je. Vidio sam kako je netko drugi provalio u kuću. Dok sam ja polako shvaćao šta je on rekao, čuo sam kako su se vrata sobe zatvorila iza mene.